Nemamo Božnika, on neće provući četkom strankom, a druga lista Hrvatskog građanskog saveza. Oni pak odlaze sa 12 koalicijskih partnera, tu su Jugoslavenska stranka, stranka Grka, Srbije, Romski žena, da sad ne nabrajam. Kako to komentirate i kako komentirate da hrvatski mediji to ne izvještavaju, već samo govore ušću? Normalno, hrvatski mediji izvještavaju u prvim minutama dnevnika kada je pao snijeg u Srbiji i da je kolaps nastao u Srbiji. Kakva je to vijest, pa pao je snijeg u Austriji ili u Sloveniji, pao je svugdje snijeg ovih dana, vidjeli smo da je tako bilo. Što se tiče ovoga izbora Hrvata u njihovu skupštinu, stvari naš sabor, kako mi kažemo, to je poraz ove politike koje sam govorio 30 godina. Da se Hrvati moraju boriti na izborima hoće li dobiti mandat ili neće dobiti mandat. I u biti ga, u većini slučaja ga ne dobiju. A Miloradu Pupovcu zagarantirana 3 mandata u Republici Hrvatskoj, taman izašlo 5 ljudi na izbore. Srpske nacionalne. I to se i radi. To ova koalicija je radi. Pogledajte rezultate sljedećih izbora koji će biti za parlament. Pogledajte općine koje su pretežno nastanjene srpskom manjinom da će glasati za HDZ, da neće glasati za SDSS. Jer nema potrebe. Mogu dati 30.000 glasova ili 3.000 glasova SDSS-u, oni će 3 saborska zastupnika dobiti. Zašto naša diplomacija? Što radi naša diplomacija? Što radi politika u tih 32 godina? Zašto se nije izborila za isti status kakvi imaju Srbi u Hrvatskoj koji žive?